Danas se navršava 25 godina od smrti Srđana Aleksića Trebinca, koji je preminuo od posljedica napada zadobijenih dok je branio prijatelja Bošnjaka. Porodica, prijatelji i predstavnici gradske vlasti položili su cvijeće na Srđanov grob i istakli da Srđanovo djelo ne smije biti zaboravljeno, već treba da bude putokaz budućim generacijama. Srđanov otac Rade Aleksić smatra da njegovog sina ne treba žaliti kao izgubljeni mladi život, već slaviti kao pobjedu čovjeka. Oprostite za moje suze, ali su to suze ponosa, suze za dobrotom, suze za ljubavi. Postoje trenuci kada imamo i žal i tugu, a postoje trenuci kada možemo da kažemo da ljudska djela ne zastarijevaju, da će se veličati i da će biti trajna obaveza i grada i bilo koga koje vlasti da obilježava na dostojan način emocije i uspomene na takve ljude kao što je bio Srđan.